Prvo, kako je moguće smijeniti volontera? Dakle, to nepristojno, mislim, da se malo našalim, jer u prošloj sjednici imamo volontera, što ja osobno smatram da je apsolutno demagoški nepotrebno, to sam uostalom svojim glasanjem na sjednici dao do znanja. Dakle, prije godinu dana smo jasno i glasno rekli što mislimo o načinu funkcioniranja predsjednika gradske skupštine, pokrenuli zahtjev za njegovu smjenu, nitko u skupštini to nije htio podržati, iako kuloarski su svi rekli da je to dobro, da to treba, jer da to ne bi tako funkcionira. Ako se to desi slučajno sutra po hitnom postupku, ja za sad ne znam, sinoć još nije bilo ništa u hitnom postupku, vidjet ćemo večeras, to u zadnji tren. Ja sam jutros gledala da nije bilo. Možda večeras iza 8 dođe nekakva dopuna dnevnog reda. Ja ću ponoviti ono što sam rekao već negdje, ne znam više, na presici prije kad smo imali zadnju ili na društvenim mrežama. Ja ću lijepo kupiti jedne kokice, fino, znate, jednu onako alkoholnu priče, sjesti u svoju klupu i gledat kako se vladajući ili oni koji bi trebali biti vladajući u toj skupštini, pokušavaju dogovoriti ko će biti predsjednik skupštine. U tom igrokazu i cirkusu sigurno nećemo se dogovoriti.